rekao bih, fučka mi se život. Ali dobro, idemo dalje. Laganini skener. Praktički amnestiramo interpelacijom eklatantno percepiranju sukobu interesa. Laganini skener. Mi Hrvati smo jako dobri u sportu, osvajamo medalje na sve strane, a bome smo jako dobri u konzumiranju droga. Treći smo u Europskoj uniji po pušenju marihuane, a isto mjesto smo zauzeli i kada govorimo o kokainu. Sve se nema, a bijelo se šmrče. Koja je cijena ne mogu reći jer nije da postoji trgovina, ali sigurno ne košta 2 eura. No s obzirom na to da su simptomi veliki osjećaj sreće, mentalna budnost, euforija i hiperaktivnost, tako kaže Google, cijena vjerojatno nije bitna. A znamo i svi da je bijeli prah najviše rezerviran za zlatnu, čitaj bogatu mladež i političare. Treba ostati budan uz hitove Aleksandre Prijović to dugo u noć ili kad, na primjer, pobjediš na izborima pa se valjaš po podu i ližeš hrvatsku zastavu. A ostali građani ovi s druge tablice popušili su i doslovno i preneseno. Motaju tu travu da bi zaboravili što su ovi na kokainu rekli. Upališ Sabor, grickaš čips i smiješ se njihovim velebnim govorima. Za travu čini se imaju svi jer malo pa čujemo da je policija uhvatila nekoga tko sadi, prodaje ili puši, što eto ima i smisla, ipak smo treći u Europskoj uniji. Ono što nema smisla je da puno rijeđe čitamo policijska izvješća u kojima se oduzima kokain, ali kažem ipak je to za ove malo bogatije pa su oni čini se i zaštićeniji. A to što je trava legalna sad i u državi koju gledamo kao zvijezdu vodilju Njemačkoj ne spriječava da sve koji imaju veze s njom trpamo u zatvor kao da sutra ne postoji. Šmrču i puše građani i nadaju se da će se sutra probuditi u zemlju u kojoj neće morati gledati kako se političari svađaju preko društvenih mreža, u kojoj korupcija nije glavna grana gospodarstva, u kojoj djedovi ne zlostavljaju unuke, bivši ministri završe u zatvoru nakon usmrćivanja, a braniteljima rat nije olakotna okolnost za silovanje. Nadaju se da više neće morati bježati od stvarnosti trovanjem svog mozga i tijela. Skener potpisuje Izabela Filipović-Čarapina. Fučka mi se. Laganini skener.